Borba protiv korupcije i kriminala moj je svakodnevni posao već dugi niz godina. Kao forenzičar radio sam na rješavanju najtežih slučajeva u Hrvatskoj i u svijetu. Dok sam bio ministar, pokrenuo sam izgradnju brojnih veleučilišta i sveučilišta. Doveo internet u sve škole, osigurao besplatne udžbenike i povratak znanstvenika. Ali kad je moj projekt zaustavljen, postupio sam iz moralnih razloga. Hrvatska je protkana kriminalom i korupcijom. Svojim znanjem i iskustvom iskorijenit ću korupciju i ujediniti Hrvatsku. Vašoj i svojoj djeci stvorit ću novu Hrvatsku u kojoj će imati bolju budućnost. Promijenimo Hrvatsku zajedno.